Dobro večer i poštovanje, dragi gledatelji Mreže TV, pratite emisiju Dišpet. Danas govorimo o nogometu, kratko izvješće sa utakmice Split-Hajduk, govorimo o nagradama Splitskog saveza športova u srijedu u Hrvatskom arheološkom muzeju i naš gost u studiju bit će Antonio Plazibat iz kickboxing kluba Ameno iz Splita. U posljednjem dvoboju 21. kola Hrvatskog nogometnog prvenstva u splitskom derbiju na Parku Mladeži, Split i Hajduk odigrali su neodlučeno 1-1. Domaćini su poveli u 76. minuti pogodkom Ivana Pešića, a splitski bijeli uspjeli su iščupati bod preko Ante Ercega tek u 82. minuti. Bila je teška utakmica. U prvom poluvremenu smo imali kontrolu nad igrom, međutim nismo imali pravu brzinu protoka lopte. To je usmjerilo utakmicu tako da smo izgubili cijelo prvo poluvrijeme. Interesantna utakmica sa obe strane, dosta šansi. Mi smo veoma dobro ušli u utakmicu, parirali smo protivniku onako kako smo se dogovorili ovih 5 dana. Izrazito malo vremena je bilo za neke stvari da se poslože po mom ukusu. Razmišljao sam da igram drugi sistem, a na kraju, kasno sinoć, sam se odlučio da igram ono što mislim da je najbolje. Ja preferiram taj sistem i odlučio sam na tu brzu transformaciju prema naprijed, a i prema nazad. I momci su to odlično ispoštovali. Imali smo fantastične prilike da zabijemo još neki gol. Novi trener Splita Bruno Akrapović očito je unio pozitivnu energiju Park Mladeži. Na dobroj fizičkoj pripremi momčadi zahvalio je dosadašnjem treneru Vjekoslavu Lokici. I da smo pobjedili ne bi bilo nezasluženo, imali smo stvarno dobre prilike koje su dobro izgrađene, one nisu slučajno nastale nego su planski napravljene, gdje sam ja pokušavao momcima da ovih 5 dana da ih ubijedim da je to moguće. Oni su na to reagirali izuzetno dobro. Ne smo zaboraviti da dosta igrača je prvi put okusilo proligaške terene, tako da moramo i to uzeti u obzir. U drugom poluvremenu sam odlučio promijeniti taktiku kako bismo pobijedili. Više smo se usmjerili ka napadu. Htjeli smo pobijediti do zadnjeg trenutka. To je bilo pozitivno. Kod igrača se osjetila velika želja. Work for win. This is the most positive. Hajduk je ovim bodom stigao na treće mjesto sa 38 bodova, koliko ima i četvrti Osijek. Vodeća Rijeka ima 55, a drugi Dinamo 49. Split je 6. remijem u sezoni pobjegao sa zadnjeg mjesta, iako ima 9 bodova, kao i posljednja Cibalija. U našem studiju pozdravljamo Antonija Plazibata, mladog 23-godišnjeg dugopoljca, kickboksača iz Splitskog Amena. Srdačan pozdrav, dobro večer, Antonije, dobrodošao u studiju. Dobro večer. Evo nekoliko zanimljivih borbi iza tebe. Ti si jako mlad boksač, zato smo te i pozvali u studiju. Prije 8 godina počeo se trenirati kickboksing. A to je zapravo sve počelo kroz srednju školu, dokazivanja, na YouTube-u videa borbe, poznati borci, i to privuklo me to sve. Rekao sam zašto ne probat, probao sam. Nakon prvog treninga sam vidio da me poprilično dobro ide, vata sam odmah neke stvari, svidjelo mi se, otac sam zagriza za to, još nisam pustio, sad imam sam još veću želju, dobija sam priliku borit se profesionalno, dobro ide. Cilj mi je normalno konstantno napredovati, ići naprijed, pobjeđivati i doći do vrha. U 8 godina je li bilo značajnijih rezultata do ovih posljednjih nastupa u mlađim kategorijama, juniorskim kategorijama? Ako junior sam se borio u kategoriji više, ima sam malo više kila uvijek, sad ih spuštam, ali osvojio sam više manje sve što se može osvojiti. Gdje sam god izašao, pobjedio sam borbe. Ko junior najveći uspjeh mi je juniorsko svjetsko prvenstvo. Gdje je to bilo? U Slovačkoj. I tamo si osvojio? Tamo sam osvojio prvo mjesto. Kako je to izgledalo natjecanje? Koliko je borbi trebalo se dogoditi da se osvoji prvo mjesto? Ako junior, pošto su kategorije više i tako, nema baš puno boraca koji imaju preko 100 kila u juniorskim kategorijama, tako da nas nije bilo puno. Bila su 3 borca, ja sam imao jednu borbu protiv srpskog reprezentativca.
i to je bilo to. Je li teže borcu koji je veća kategorija ili onome koji je niža kategorija? S obzirom da su jači udarci, treba više paziti, to je zna biti brutalno. Je, ali ako se mene pita, najveće konkurencije su uvijek u kategorijama oko 70 kila. Teže kategorije su normalno zanimljivije, češći su nokauti, jači udarci, veći ljudi. Opasnije izgledaju, ajmo reći, pa i ljudima privlačnije možda, ali niže kategorije, ovako više konkurencijima, zanimljiviji mečevi su meni. Veći je tempo borbe. Tvoji treneri su Veljko Vetma i Milivoj Bajić. Da. Sada, kakvi su to pa, treneri? Vetma, trener Veljko Vetma je odgovoran za moju fizičku spremnu kondiciju, snagu, eksplozivnost. Sa njim radim ujutro u teretani Jokera. Radimo više manje svako jutro. Konstantno se vježba radi da se napreduje na tom segmentu. Normalno treba biti i eksplozivan i čvrst i u svakom trenutku da može se i podnijeti sve te udarce. A trener Milivoj Bajić, on je za... S njim radim tehničku pripremu, fokusere, on ide s menom na borbe, stoji u kutu, mentalno me priprema. Kako te to mentalno priprema? Šta ti kaže? Koliko to traje? Prije borbe proučimo borca, vidimo koje su njegove prednosti, koje moje prednosti. Razmislimo šta ćemo raditi, gdje je on otvoren, šta bi mogao koristiti. Zapravo pokušam svoje prednosti na njegove mane iskoristiti, to je to. Koliko ima sparing boraca u klubu, ima li dovoljno za kvalitetan rad? Nema. Nažalost, u Hrvatskoj u većim kategorijama ne je toliko velika konkurencija u profesionalnim borbama. Za sad samo ja i Tomislav Čikotić radimo konstantno skupa već par godina. On je kategorija iznad mene, super smo se našli, iz dugog rata je, trenira dole sa menom i tako pomažemo jedan drugome sa sparinzima i tina, ali inače, osim njega, to je sve što imam sparinga vamo u Splitu. Jedino, eto još u Zagrebu, nekad otiđemo kod Mladena Brestovca, on je isto od velike pomoći, hrvatski borac, jedan od najboljih. Kickboxing je dosta razvijen sport u Hrvatskoj, čini mi se da ima preko 10.000 boraca i 100 klubova. Ono što je zanimljivo reći i koji je zapravo povod što smo te pozvali u emisiji su tva dva meča, jedan u Londonu i jedan u Rumunjskoj. Možemo krenuti prvo od Rumunja. Da, u Rumunjskoj sam se borio na Super Combat priredbi, to je jedna od najjačih organizacija trenutno na svijetu. Oni su održavali već dugi niz godina priredbe, stvorili su neka od velika imena u kickboxing svijetu koja su među top borcima trenutno. Ja sam se borio protiv rumunjske zvijezde Horduka Danuta. Oni su njega tili gurat dalje da napravo veliku zvijezdu od njega. Tako se meni se ukazala prilika da se borim protiv njega. Priredba je bila nešto kao u nas Sveti Duje, pa je bilo 30 i nešto tisuća ljudi. Bilo se lijepo borit. Ja sam pobjedio uvjerljivo. Dobio sam nakon toga, ostali smo u kontaktu sa Super Combatom i priča se o borbi za titulu za Super Combat i da odradimo to u dogovoru. Još jedan meč bio je u Londonu protiv Stojke. Da, Bogdan Stojka, to je jedan od, to je, ja mislim, trenutno rangirani osmi borac na svijetu. Borio sam se na njegovoj priredbi, to organizira on, zove se Respect World Series. Ja, oni su mene tu zvali više kao, ajmo reći, žrtvenje janje, jer su računali da nemam dovoljno iskustva, imam tek 8 borbi se ima kad se borio protiv njega profesionalno. I on je tija mene pobijedi tu, tako kao na njegovoj priredbi on bude pobjednik, ali eto ja sam došao poremeti mu planove. Je to bilo veliko iznenađenje za sve tamo? Nisu očekivali sigurno. U dvorani je bilo 4-5 tisuća ljudi, 4-5 tisuća ljudi, svi su navijali za njega, nije tu bio niko za mene. Dobro, jel si bio inspiriran Londonom i tom cijelom priredbom? Bilo je lijepo otići vidjeti Londona i to, meni kad se to ukazala prilika, odmah sam prihvatio, jer Bogdan Stojka je poznat ima u svijetu kickboksa i zna sam ako njega pobjedi da me to može lansirati samo na još veće borce, veće priredbe i veće prilike pokazati, jer ovo je svit u kojem kad pobjediš nekoga ti uzimaš njegovo zapravo, šta većeg borca pobjediš ti si veći borac. To je kategorija do 95 u profi borbama, sada je skor 10-1, što je dosta pohvalno. Kako izgleda tvoj dan, kako izgleda tvoj život? Sad, dosta si mlad, rekao si 23 godine, je li naporno, koliko se trenira, da li
već sad svi nešto više očekuju od tebe? Pa, kreni uglavnom ujutro je rano dizanje, marenda prije treninga poprilično vremena, tako da mi ne padne teško na želudac. Otiđem ujutro na trening, bude ili trčanje ili snaga, eksplozivnost, nešto ostavimo tako za jutarnji dio treninga. Odradim jutarnji trening, budem gotov nekih do podne i po jedan. Poslije toga idem u polikliniku Tramfić, izmasiraju me dole, dobijem sve šta triban, popodne dođem doma, malo odspavan ručak, među obrok, prije treninga spremi stvari, na večer u 7 opet na trening. Nakon treninga opet, pošto skidam kilovik, više manje ništa ne jede nego proteinski šejkovi i to je to. Dan za danom tako, 6 puta tjedno, nedjelja odmor. Vrlo profesionalno to sve skupa izgleda. A, smatram da triba. Ako se ne posvetim tako tome, ne vjerujem da ću ostvariti kakav uspjeh. Jer svi koji se bave s ovim žele biti uspješni u ovom sportu, bilo kojem drugom, treba biti ozbiljno bez svoga tijela i da zdravom tijelu, zdrav duh, treba se dobro brinuti o njemu, napraviti dobru karijeru, šta duže, pametno, bez ozljeda. Koga si najviše gledao, spomenuo si da si gledao na video borce, ko ti je uzor, neki pokreti, potezi, udarci, pa, karakteristični? Gledam, ne pratim samo kickboks, normalno pratim i boks, MMA, sve borilačke sportove trenutno. I pogledao sam više manje borbe od svih boraca koji su ostvarili kakve uspjehe. Isto tako kad vidi nešto što oni rade, šta mislim da prolazi, da bi ja to mogao iskoristiti u svom arsenalu za ići naprijed. Pokušam učiti od njih, pokušam učiti od tuđih grešaka, da vidim gdje su oni falili, gdje su izgubili u njihovim pripremama, kako se pripremiti, šta raditi. Istražujem sve, želim naučiti od svih sve najbolje, tako da se mogu doći do vrha. Ja mislim da je tako to jedini način. Ne mogu drugačije. Da, spomenuo si MMA, ne znam, možemo spomenuti UFC i te borbe u kavezu, te to privlači? Pa, sa tim sam zapravo krenio. Krenio sam sa MMA, uvijek me, to je prvo što sam vidio Brock Lesnera i bilo je wow, želi nije ovo, ali kako sam iša sve dalje i dalje, više me privlači stojka, gor, tuča na nogama, laktovi, kolena, šake, taj dio me više privuka pa se opredijelja za to, dok hrvanje i to nikad nisam pretežito volio, ali rekao sam nikad se ne zna da vidit ću kako će karijera. Zato sam zasad koncentriran na kickboxing dio. Što je cilj konačni tvoj? Što bi volio napraviti? Evo, je li samo riječ o kickboksingu ili o možda nekim drugim disciplinama? Pa, volim boks. Boks mi je poprilično. Volim boksa, to mi je užasno drago. Isto tako MMA mi je zanimljiv. Ali trenutno sam koncentriran na kickboks karijeru i trenutno mi je cilj biti broj jedan u svijetu u kickboksu, osvojiti taj Glorijev pojas, doći do vrha, popet se na vrh. I onda kad dođem tu vidit ću jel sam zadovoljan sad, jel me to još ispunjava ili želim neki novi izazov tipa boks ili pribaciti u neki sport ili probati nešto drugo ili tako, ali trenutno je kickboks ono što želim. Split je često bio priređivač dobrih boksačkih, kickboksačkih revija. Isto tako i Split ima također u drugim klubovima dobre kickboksače. Da. Pa Split za jedan tako mal grad, jer nema nas baš previše, usporedbi sa ostalima, i smo stvarno što se tiče sportaša, svih kickboksača, borilački dio, ja mislim svi najbolji klubovi, najbolji borci trenutno koji se nalaze, osim eto, Brestovca i Krokapa, dolaze iz Splita, ili treniraju u Splitu, ili su u okolici Splita, sve to nekako vamo oko nas, oko Splita, Dalmacija. Odmorimo se uz jedan prilog pa ćemo se vratiti u studiju. Dakle, i tebi želimo jednog dana da budeš u ovoj kategoriji uspješnih splitskih sportaša koji su dobili nagrade Splitskog saveza sportova. Ovog puta u srijedu prošlu u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika Splitski savez sportova dodjeljuje nagrade najuspješnijim sportašima, trenerima i klubovima kao i najperspektivnijim. U 2016. godini među nominiranim trenerima bilo je dosta trenera koji se bave borilačkim sportom. Valjda će i oni jednog dana doći po svoju nagradu. U svakom slučaju, ne samo sportaši, već i svi sportski djelatnici, kulturna sportska krema okupila se prošlu srijedu u Muzeju hrvatskih arheoloških spomenika.
U konkurenciji od 17 sportaša najboljim splitskim sportašem proglašen je Tonči Stipanović, srebrni na olimpijskim igrama u Riju, treći na finalu svjetskog kupa i prvi na regati svjetskog kupa u Kini. Bilo je stvarno ovih priznanja dosta, naravno rezultat je bio jako dobar, tako da mi je stvarno drago da eto još jedna, ja ću se potruditi da ih bude još, bar još 4 godine, jer sam stavio ispred sebe cilj da se moram još bolje pripremi za Tokio, a ako budem još bolji, znači da će biti rezultata, tako da, eto, samo da je zdravlja, a ostalo će sve doći. Najboljom sportašicom Splita proglašena je Blanka Vlašić, a nagradu je umjesto nje preuzeo Joško Vlašić, koji je dobio i nagradu za najboljeg trenera ženskih kategorija. Imati ovu medalju ili ne imati je zaista bilo značajno, odnosno to je baš jedna razlika, jer ma kako Blanka ima svoju povijest u ovom gradu, ta medalja je donijela mir i njoj, a i nama svima oko nje. I sigurno je na pijedestalu jedna od značajnijih uspjeha, posebno kako je ona sama rekla da je to na neki način krvava medalja, gotovo doslovno. I kako se je dogodila, mogla se ne dogoditi, a moglo se dogoditi zlato. Međutim, nećemo sad se pitlačiti, ono, ljudskom srcu nikad nije dosta. Oni koji mogu idu i pokušavaju, ali mi smo jako zadovoljni zbog svega ovoga. Najboljim sportašem s invaliditetom proglašen je Ivan Mikulić, koji je osvojio prvo mjesto na Europskom paratekvando prvenstvu. Velika je nagrada i puno mi znači. Evo, ovo mi je druga godina za redom. Nadam se da ću koliko toliko uspjeti nastaviti taj niz i pravdati ove rezultate i dalje, iz godine u godinu. Najbolja muška momčad Splita za 2016. godinu je bejsbol klub Nada, Ship Management. Ura Split, znate sami kako je teško ovdje biti prvak, to je teška borba, velika je konkurencija, veliki su klubovi, 43 godine postavlja kluba i prvi put, to dovoljno govori koliko je to teško. Sve ste pokorili ove sezone? Pa jesmo, osvojili smo prvenstvo, kup, regionalnu ligu. Regionalna liga dosta jaka liga, igra se sa Slovacima, Mađarima, Srbima, Slovencima. Tako da je to poprilično ozbiljno natjecanje, a u Europskom kupu smo dogurali u Francuskoj do polufinala gdje smo nažalost poraženi od Montpellier. Najperspektivnija sportašica Splita u 2016. godini je Sandra Lulić, koja je osvojila drugo mjesto na svjetskom prvenstvu i prvo na europskom prvenstvu do 21. godine u klasi Laser Radial. Jako sam sretna za ovu nagradu koju sam dobila i da se moj cilj i trud isplatio. Imam je dodatna motivacija za daljni rad i nadam se kvalifikacijama za Tokio i da će uspjeti osvojiti prvu medalju u jedranju u ženskoj disciplini. Predsjednik Splitskog saveza sportova zadovoljan je konkurencijom za dodijeljene nagrade. Svako onaj kome je dodijeljeno je zaslužio to. I oni koji su bili nominirani su isto tako na jednoj bilo visokoj razini. To je standard Splita. To je standard Splita i dobro dok je tako. Jedna poruka, jedan motiv. Split je legendarnom sportskom povješću visoko postavio ljestvicu za svoje sportaše. Mi smo uvijek nezadovoljni, mi bi uvijek više. Mi kad jedan posvojimo nešto, na drugi put to ponovimo, a nije to više tako. Ali dobro, to je nešto možda i dobro što nas tjera na nešto novo, na novu istrajnost, na novo žrtvovanje, na novi uspjeh. To je jednostavno sport. Sport ne možete stati umjesto. Nitko od njih zato nikada i ne stoji na mjestu, jer im najsportskiji grad svita to nikako ne bi oprostio, pa smo sigurni u nove brojne medalje koje će u 2017. donijeti Podmarjan. Još se vraćamo malo u studiju sa našim gostom. Podsjetimo, to je Antonio Plazibat, 23-godišnji kickboksač iz kickboksing kluba Amenu iz Splita, koji nam priča o svojoj kratkoj, ali dosta uspješnoj karijeri. Ono što je zanimljivo još reći da postoji i više nadanja u tom životu. Znam da svaki borac kad uđe u ring i promisli, Bože, samo da se ne ozlijedi. Da. A je, ozljede su sigurno. Moje mišljenje je da se ozljeđuju više nogometaši od nas jer nisu spremni na takve pokrete, ali ima ozljeda dosta u našem sportu. Taman sam nije imao operaciju oka, ali nije ništa strašno, sve je prošlo u redu. Što je, u čemu se radilo? Živci su mi se počeli odljepivati od oka i onda je trebalo hitno operirati i napraviti malu pauzu od borbi i treninga.
ali mogu sve normalno nastaviti, nema nikakvog problema. Karijera, a što se tiče drugih ozljeda, kao što sam rekao, ako se fizički dobro spremi, sve, pazi se na prehranu, pazi se na odmor, san, nema izlazaka, na sve, onda ja mislim da te ozljede se mogu svesti na minimum. Uvijek ih bude hematona od udaraca, od svega, ali to se brzo prođe. Ja, najgore kad si ozlijeđen, kad ne možeš trenirati. Ili postoji da. Neki segment u kickboksingu, u toj tvojoj disciplini s kojim nisi baš zadovoljan, recimo, gdje su noge jače od ruku, gdje bi još moglo se napredovati? Pa, trenutno gledam da napredujem kako god mogu, da u svakom, da tako reći, u kojoj se god poziciji nađem, da se ista pozicija opasna, da ne može doći protivnik, pogledati moj video borbe i reći evo tu ću ja njega naći, tu ću ja njega pobijediti, on tu nesiguran, ne osjeća se dobro. Isto tako kad se krećem unazad, da imam, da mogu vratiti, da kad idem unaprijed, da mogu rušiti, da sam u svakom segmentu dobar i svugdje opasan i da udarci dolazu iz svih, to je da budem raznovrsan. Samo tako mogu, jer ako se koncentriram samo na ruke, protivnik će znati šta ga očekuje, a ovako ako ne zna odakle dolazi, uvijek se desi nokaut. Što su rekli treneri nakon borbe protiv Stojke? Pa bili su zadovoljni. Jesu nešto posebno čestitali, jesu li, što su rekli tvoji? A očekivali smo mi, ja sam bio spreman, on možda nije očekivao da će tako proći, ali ja sam očekivao da ću ja pobijediti, da ću nastaviti. Nastavit će ići dalje i penja se. Puno uspjeha u tom penjanju prema vrhu i puno dobrih borbi, puno dobrih mečeva i naravno neka sve prođe bez ozljeda. Antonio Plazibat, mladci, pa sretno u ringu. Hvala puno. Hvala i našim gledateljima koji su pratili još jedno izdanje emisije Dišpet u programu Mreže TV. Mi smo opet s vama u istom terminu, sljedeći utorak 18.30. Do tada srdačan pozdrav i doviđenja.